Renault Talisman preuzeo je sva znanja i vještine tvrtke Renault po pitanju pasivne sigurnosti i očekuje se da će dobiti 5 zvjezdica na Euro NCAP testovima u 2015. Poklopac motora i prednji branik napravljeni su tako da štite pješake u slučaju udarca. Oprema za pasivnu sigurnost je sveobuhvatna. Dva prednja zračna jastuka, dva bočna zračna jastuka za zaštitu glave prsnog koša, dva bočna zračna jastuka zavjese i sustav protiv isklizavanja iz sjedala nalazi se u prvom redu sjedala i na bočnim sjedalima straga. Vozilo ima sigurnosne pojaseve sa zatezačima i ograničivače sile u prvom redu sjedala. Sigurnosne pojaseve s ograničivačima sile u drugom redu sjedala i naslone za glavu sa zaštitom od trzajnih ozljeda. Dva sjedala u stražnjem redu imaju ISOFIX pričvršćenja s tri točke sidrišta.